Automatska regulacija razmaka omogućuje vam sigurno i ugodno putovanje. Pomoću radarskih senzora vaša Škoda prati brzinu vozila ispred vas i automatski regulira razmak. Ako se u vašem voznom traku pojavi sporije vozilo, vaše vozilo prilagođava brzinu, a da vi pritom ne morate pritiskati papučicu kočnice. Zatim automatski ponovno vraća na brzinu koju ste namjestili, a da vi ne morate pritiskati papučicu gasa. Za aktivaciju automatske regulacije razmaka povucite ručicu u položaju uključeno. Sustav će biti postavljen na vašu trenutačnu brzinu. Pomicanjem ručice prema gore ili dolje povećavate ili smanjujete brzinu u koracima po 10 km/h. Kada jednom postavite brzinu, tijekom vožnje je možete smanjivati u koracima po 1 km/h. Pritiskanjem i držanjem regulatora za namještanje. Pomoću prekidača na vrhu ručice možete namjestiti razmak od vozila ispred vas. Za privremeno otkazivanje automatske regulacije razmaka samo pritisnite ručicu do pola i nastavite vraćanjem ručice. Za deaktivaciju automatske regulacije razmaka jednostavno gurnite ručicu prema natrag. Želimo vam sigurno putovanje uz automatsku regulaciju razmaka. Također se nadamo da uživate u svom novom vozilu marke Škoda. Škoda. Simply clever.